Explorer kamp kojeg Allianz radi u suradnji sa HGSS-om napravljen je kako bi ljudima približili HGSS na jedan malo drugačiji način. U vrijeme kampa imali su priliku slušati predavanja o orijentaciji, kretanju u grupi, ponašanju u prirodi, adekvatnoj opremi, jedan mali dio prve pomoći i na kraju jednu simulaciju potrage. Ja kao sportaš znam šta je odricanje i tek sad kad sam upoznao GSS vidim da je velika povezanost između sportaša i ovih ljudi. Od trenutka kad sam stavila ovu jaknu na sebe gdje imam sve oznake Hrvatske gorske službe spašavanja, to mi je dalo automatski nekakvu kao odgovornost i ideju kako bi bilo osjećati se poput njih. Od svega toga nekako najveće uzbuđenje mi je definitivno, kao mislim da i svim polaznicima ovog kampa, je ovo današnje penjanje po stijeni. Pomaknula sam vlastite granice, evo sad sam prvi put penjala na stijeni i to mi je bilo super, tako da top. Stvarno mislim da su svi polaznici ovog kampa imali priliku uživati i barem na ta 3 dana postati dio ekipe HGSS-a i pritom im čak pomoći, ajmo reći, na neki način oblikovati njihovu budućnost.